Izgladnjuješ me! Dolazim, vaša visnosti. Mislim, kapitane, vaše gospodstvo. Što kaša radi ovdje? A, uprostite, kapitane, ali otkad ste štakora postavili za kuhara, nismo pošteno jeli. Shvati, Morda, ništa u tvom životu nikad nije bilo pošteno. Dok sam ja bio kuhar, tjerao sam te točine s broda, a sad ih tjeramo na brod. Uspori malo, nema boljeg mjesta za štakora, nek to je brod. Donesi tu hranu odmah ili ću te objesiti za taj suhi rep. O, da, da, gospodine, svakako. Treba sol i papar. Sol? Papar. Sol s paprom? Da, to će biti brže. Bilo je vrijeme. Vještići na pitak, čujem tutnjavu. Tutnji tvoja prazna utroba, sad jedi. Aj! Previše papra. Jasna pogreška, obećajem, nikad više čilija. Pogreška ima te dovesti na brod. Sad, slušaj me, bjednik, na me. Letiš iz kuhinje zauvijek. Želim da pereš palu. Brati, palu, kasno! Zabrljaš li ponovno? Letiš! Neću zabrljati. Ne vuci sreću za rep. Da, da! Ha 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 ha
Popovsku tanan! Da! Ups! Dolci, letiš z broda zauvijek! Ali, gospodine, ja... I ne vraćaj se više! Ja bez posla, prvorazredan gusar spao na niske grane. Moram se vratiti na brod. Moram se dokazati svome kapetanu jednom zauvijek. Baš je na čistini, u nekoj vrsti pećine. Pećina? Nešto u pećini? Moramo se samo prokopati ulaz. Prokopati ulaz? Može li to biti? Blago. Dječak je našao blago. Kakve su sad to besmislice? Slušajte, doktore. Rekao bih, čudan neki lonac. Za cijelo je stotine ljudi ovdje. Idem unutra. Hej, Tome, vidiš li koga? Nikoga. Vidim srebro. Metre i metre srebra. Srebra. Srebro. Metri i metri srebra. Mislim da sam našao put svom povratka na brod. Srebro. Samo dok te čuje kapetan. Ne sviđaju mi se ti zvuci. Izlazi, Tome. Da, doktore, dolazim. Čuješ li me? Tome! Čuješ li me? Tome! Što je... Doktore, pomozite! Pomoć! Pomoć! Čomo! Tome! Zaboga, mladiću, što ti se dogodilo? Sasjeći ću te u 50 komadića, gotov si! To znam, gospodine, znam, ali... Što? Blago, gospodine, pećina puna srebra! Požurimo, štetočina tom već je tamo! Blago, baš blago! Da, gospodine, čuo sam da govore o srebru, cijela brda! I prije si bulaznio, ako je i to neka tvoja šala. Kunem se! Dobro, svi smo čuli za pećinu i moli se da je tako, glodavče, ili ću te ispeći na žaru, znaš, reš. Pogledajte sve to srebro. Blago. U
blago. Vidite, aha, rekao sam vam, a sad bježimo. Što? Ima ga dovoljno da život pretvori u bajku. Kako da ti zahvalim? Samo želim natrag svoj posao. Želim služiti svome dragom kapetanu. Lomiš mi srce. Ako želiš samo to, neka ti bude. Sad natrag na posao, zaradi povjerenje. Uzmimo sad ovo srebro za nas. Kako čudna stvar. Natrag, sile bakla, natrag. Moramo se izvući, kapetane. Izvući iz ovoga vraga, uzet ćemo ono što nam pripada. Što je za Boga? Gdje sam? Kapetane, čudno se osjećam. Nekako veći. Imam vaše tijelo. Imaš to? Što se dogodilo? Sam sam u glavi. O, ovo je divno. Velik sam, visok sam i to. Hej! Pazi što mi radiš s tijelom. Dobro, gospodine. Samo se vi smijte. Tišina, tuboglavi. Trebamo li vas se bojati? Bolje da. Ja sam vaš kapetan. Odstupi, Morgane. Ja sam ovdje glavni. Što? Izbit ću ti to iz te šuplje mini glave. Spavat ćeš sa uvijek napuhani u ljesu, nakazo. Mislim da mi se ovo počinje sviđati. Sad me slušajte, još uvijek sam vaš kapetan. Ja ovdje dajem naređenja, ili ću vas valovami katapultirati iz broda. Možda sam niži od tebe, ali mozak mi je još uvijek velik. O tome se i radi. Sad ste niski. Vrlo točna primjedba. Ali ste lukaviji od mene, pametniji nego što sam ja ikad bio. Lako možete stići do Tomova kampa i ukrasti kartu. Imaš pravo, napuhani napuhanko. S mojom snagom i vašim mozgom stvarali bismo čuda. O, kakva ideja. O, Bert, i Piruž, Ozrb, i Tapok. Saberi se, govori smisleno. Što vidiš? Tom izgleda kao da ga je samljao mlin. Govori unatrag. Oh, vragu, nije ovdje samo Tom izokrenut. Karta je postala bezvrijedna. Sve je smiješano, beskorisno. Bezvrijedna. Karta je uništena. Tiše, kapetane. Ili ću vas nagaziti. Veliki, glupi glodavče, sad je dosta. Samo je jedan način da se ovo riješi. Stari čudak Puška govorio je o ovoj pećini. Ona hvata ljude i riječi i sve ostalo, te sve u sebi mijenja. Ideš li u nju sam, završiš govorići na traške. To je ta zbrka. Ići ćemo u pećinu zajedno, kapetane. Tišina! Znači, moramo vratiti Toma u pećinu točno tamo gdje je bio. On, on, ovar pukat! Dječak se slaže s vama. Naravno. Ima pametnu glavu na ramenu. Hvala Neptunu. Natrag u pećinu. I sve će biti u redu. I karta će biti dobra. Kao i ja, moje prijatelju. Kao i ja. I
Idemo, Tome. Vraćamo stvari na početak. Ja ću uzeti kartu! Karta ne vrijedi, drveni. Ako si ti još uvijek drveni. Iz vaših usana, doktore, za sekundu ću opet biti normalan i prava karta bit će konačno moja. To ćemo još vidjeti. Brzo, Tome, trči! Puštaj me, lošta! Ko je sad prva ruka, drveni? Ili da kažem, prva glava? Uhvati ga! Ne, nemoj! Pećina mješanče! U pećinu! Uzet ćemo tam, dječaže! Iba, robot! Tome, čuješ li me? Bilo je strašno. Drvenu nogu, a glava mi je bil... Opet govorim. Mogu govorit. Glava na mjesto, ruka na mjesto, moja drvena noga tamo pripada. Karta! Karta? Ortače, uspio si! Rekao sam da sam baš, kapetane! To je kraj! Nije! Sve to srebro nestalo! Pa, pogledajte to sa svjetlije strane! Ipak imate mene! Štakor, ti otrcani krzneni glodavče! Vrati se, ti mali glodavče! Još nisam gotov s tobom! Kožu ću ti mi oriti! Čekaj! Konačno kraj! Kako naša karta? Sve je onako kako treba i biti.